down a dangerous road. I have come to where I'm standing with a heavy heart and my hat clutched in my hand. Such a foolish man. God ain't no greater sinner. I have come in search of Jesus, hoping he will understand. I had a woman once. She was kind and she was gentle. Had a child by me who grew up to be a man. Had a steady job till I started into drinking, started playing music, traveling with the devil's band. All the years flew by like a mighty rush of eagles. My dreams and plans were all scattered in the wind. It's a lonesome life when you lose the ones you live for. If I make my peace with Jesus, will he take me back again? If I give my soul, will he stop my hands from shaking? If I give my soul, will my son love me again? If I give my soul, and she knows I really mean it, if I give my soul to Jesus, will she take me back again? If I give my soul, will he clean these clothes I'm wearing? If I give my soul, will he put new boots on my feet? If I bow my head and beg God for his forgiveness, will he breathe new breath within me and bring her back to me? Ova pjesma govori o čovjeku koji je mnogo toga propustio i koji je mnogo toga uništio u svom životu. Ponajviše odnose s najbližima, najdražim ljudima, ženom, sinom, vjerojatno i drugima. Ovaj čovjek je došao do točke kada je sasvim blizu predanja u Isusove ruke. Ovaj čovjek postavlja jedno ozbiljno pitanje. Ako predam dušu, ako se pomirim s Isusom, hoće li me on vratiti natrag na pravi put? Hoće li me sin ponovo zavoljeti? Hoće li mu Isus dovesti natrag ženu? Često je pitanje, ako krenem za Isusom, što ću dobiti? Hoće li mi se ostvariti neki san? Hoće li sve biti bolje? Hoće li se sve popraviti? Isplati li se krenuti za Isusom? Što dobivaš, a što gubiš? Današnja tema, stavio sam joj naslov, evo, krenuo sam za tobom,
Bože, što ću dobiti za uzvrat? To pitanje postavili su učenici Isusu jednom prilikom, pa otvorimo svoje Biblije u Mateo Evanđelje, jedan kratki odjeljak, većini poznat, Matej, 19. poglavlje, od 27. do 30. stiha čitam. Tada progovori Petar i reče mu: evo, mi smo ostavili sve i pošli za tobom. Što ćemo za to dobiti? Isus im odvrati: zaista, kažem vam, vi ćete, koji ste pošli za mnom, u obnovi svijeta, kad Sin čovječi sjedne na svoje slavno prijestolje, sjesti na 12 prijestolja i suditi 12 Izraelovih plemena. I svaki će koji radi mene ostavi kuću, ili braću, ili sestre, ili oca, ili majku, ili ženu, ili djecu, ili njive, stostruko primiti i baštiniti život vječni. Evo, mi ostavili sve i pošli za tobom. Što ćemo dobiti? Ili, kakva nam je korist od ovoga? Što su ovi učenici mislili? Što su to, na primjer, trebali dobiti? Jer svatko je od njih nešto ostavio. Ili kuću, ili posao, ili obitelj, i tako dalje. Pa valjda bi to trebalo nešto značiti Isusu. Ovi ljudi su ostavili vrijedne stvari. Pa je teško povjerovati da su mislili na to da će dobiti to isto. To što su svojevoljno ostavili. Možda su mislili na neke položaje. Na neke položaje u društvu s Isusom. Možda su mislili na neki novi ugled kojega do tada nisu imali ondje gdje su do tada živjeli. Isus s ovim ljudima, svojim učenicima, vrlo precizno odgovara. Pogledajte 28. stih. Zaista kažem, vi ćete, koji ste pošli za mnom, u obnovi svijeta, kad Sin čovječi sjedne na svoje slavno prijestolje, sjesti na 12 prijestolja i suditi 12 Izraelovih plemena. Na što Isus ovdje misli? U jednom drugom prijevodu kaže: vi ćete o preporodu. To se odnosi na vrijeme tisućugodišnjeg kraljevstva, kad Isus ponovo dođe drugi put. Kaže: vi ćete biti na 12 prijestolja, vas 12-orica, i sudit ćete 12 Izraelovih plemena. Što je to? Meni se čini da im ovo u prvi mah, kao odgovor na njihovo pitanje što ćemo dobiti, evo krenuli smo za tobom, meni se čini da im ovo u prvi mah nije bilo baš jasno. Vjerojatno nisu ni sanjali da bi ovako što on mogao kazati. Čini mi se da oni o tome, dakle, nisu previše razmišljali. Ali, ako je Isus tako rekao, onda će to valjda tako i biti. Pa su mogli imati pouzdanja. Onda bi to trebalo biti nešto posebno. Evo, mi smo krenuli za tobom. Što ćemo za to dobiti? Isus im odgovara ovime. Znači, to bi trebao biti relevantan odgovor ovim ljudima. Ne ono što bi rekli, jel, Francuzi, comme si, comme ça, jel, tako nešto. Tako, tako. Ovo bi im trebalo značiti nešto posebno. Isus zna bolje, zar ne? Kad roditelj kaže, na primjer, svom 10-godišnjem djetetu: hajde, uči engleski ili uči hrvatski. Kad odrasteš,
bit ćeš sretan jer ćeš i putem poznavanja jezika upoznati, imati bolje odnose, kontakte s drugim ljudima, ne samo iz svoje neposredne blizine. Možda će ti poznavanje jezika pomoći za dobit posao. Možda ćeš čitati knjige koje nisu prevedene na tvom matičnom jeziku. I sad gledajte, kad to roditelj kaže djetetu svome, da li dijete u tim trenucima doživljava roditeljsku riječ kao naročito važnu? Da li dijete mora imati u tom trenutku odmah emotivan odnos prema tome što će biti s njime za 20 godina? Ne mora, ali tako? Ali roditelj kaže da je to važno o čemu će on ono razmišljati. Međutim, kad prođe tih 20 godina, za čas, jel tako, ono kažu da vrijeme brzo prolazi, bit će itekako važno što je dijete učinilo sa riječima koje mu je roditelj dobronamjerno uputio. Isus pak ovdje ne govori, možda će vam koristiti jednoga dana ovo što vam sad govorim, to što ste pošli sa mnom. Isus ovdje tvrdi, kaže, kad dođe vrijeme, kad se ja ponovo vratim, vi ćete sjesti na 12 prijestolja i suditi 12 Izraelovih plemena. Međutim, Isus ne preskače ni ovo zemaljsko vrijeme. Jer kaže u nastavku, pogledajte 29. stih, i svaki će koji radi mene ostavi kuću, ili braću, ili sestre, ili oca, ili majku, ili ženu, ili djecu, ili njive, stostruko primiti. Kaže im, netko je od vas morao ostaviti kuću, netko je ostavio braću, netko je ostavio sestre, netko oca, netko majku, netko njivu. Ali, vidite ovo, ali dobit ćete stostruko više. Svaka riječ u ovome pismu stoji na svojem mjestu i kako Isus kaže, prije će nebo i zemlja proći nego moja riječ. Nijedna riječ nije slučajna. Pitanje glasi sada. Odnosi li se ovo što Isus kaže na zemaljsko vrijeme? Primit ćete stostruko više. Ako pogledamo u Markovo evanđelje isti odjeljak, imamo jednu dodatnu stvar, jednu malu sitnicu koja nam konkretizira što Isus ovdje govori. Znači, Marko 10. poglavlje 30. stih. Može i 29. Znači, kaže, nema nikoga, Marko 10, 29, 30, nema nikoga ko bi radi mene i radi radosne vijesti ostavio kuću ili braću ili sestre ili majku ili oca ili djecu ili njive, koji ne bi primio, znači nema to, koji ne bi primio 100 puta toliko, iako s progonima, kuća, braće, sestara, majki, djece i njiva, već sada u ovom svijetu. Zanimljivo. Kako to? Već sada u ovom svijetu primiti 100 puta više kuća, braće, sestara, majki, očeva, djece, njiva. Vidite, nakon obraćenja, nakon što je čovjek krenuo za Isusom, nakon što je izabrao hodati njegovim putem, hodati s Kristom u pravilu znači imati krov nad glavom. Znači imati i novu braću i sestre. Mnogo više njih. Ponekad i više nego 100. To znači imati očeve u vjeri. To znači imati majke
u vjeri. To znači imati djecu u vjeri. To je nešto, zar ne? Isus kaže, 100 puta više ćete dobiti. No je li Isus samo, uvjetno rečeno samo, na to mislio? Ja mislim da je Isus još nešto mislio, znao. Vidite, kad čovjek ima lijepu kuću, kad čovjek ima lijep stan i kad čovjek ne plaća pod stanarstvo, onda bi se trebao jako dobro osjećati, ili tako? Zar ne? Trebao bi se uvijek dobro osjećati. A je li samim time što ovo ima, tomu tako? I nije baš. Još bi se neke stvari trebale poklopiti. Jer kuća u ostalom, i ta kuća, taj stan, ponekad prokišnjava. Ponekad dođu poplave. Ponekad susjedu eksplodira plin, pa raznese i tvoj zid. Ponekad susjed ima neodgojenog psa, a čovjek ne može mirno spavati ni u najmodernijem i u najudobnijem krevetu. Zar ne? Ili ajmo ovako. Kad čovjek ima ovozemaljsku braću, sestre, recimo da ima 2 brata i 2 sestre, još super, onda bi se također trebao dobro osjećati. Međutim, je li samim time što ima 2 brata i 2 sestre tomu tako? I ne mora biti. Jedan brat je naime mamin mezimac, a drugi je postao toliko škrt kad je našao bolji posao. Jedna sestra je, recimo, super, ali zato druga zavidna što sam se ja oženio, a ona nije udala. Sasvim dovoljno da to što imam 2 brata, 2 sestre, postane čak i noćna mora. Dalje, kad čovjek ima oca ili majku, onda bi se to također čovjek zbog toga trebao dobro osjećati, zar ne? Je li samim time tomu tako? Otac i nije uvijek neka podrška, više mu je stalo biti s društvom nego s obitelji. A majke neka znaju stvoriti invalide od svoje djece ili ugušiti ih svojom pretjeranom brigom itd. Sve u svemu, imati kuću, imati braću, imati sestre, oca, majku, njive, samo po sebi ne znači nužno i dobro osjećanje. Ne znači i zadovoljstvo. Česte su, dakle, vidite, turbulencije, frustracije, strahovi, neizvjesnosti, nemiri. I možemo kazati da su periodi mirnodopski prilično kratki. Tako kad je Isus ovdje rekao da će 100 struko primiti još ovdje, onda je to 100 struko značilo i ovo. Pazite sad. 100 puta ćete se bolje osjećati unutar sebe. 100 puta će biti bolje unutar vas ako krenete za mnom. 100 puta ćete imati manje frustracije. 100 puta. Ne nešto malo. 100 puta manje frustracije. 100 puta manje strahova. 100 puta manje nemira. Ne nešto malo. Isus ovdje govori o golemoj razlici. Draga braćo i sestre, prijatelji, Isus ovdje govori o golemoj razlici kad se krene za njim. Ili imat ćete 100 puta više mira, 100 puta više ljubavi, 100 puta više strpljenja, 100 puta više opraštanja, 100 puta više mudrosti, 100 puta više radosti,
su ovo beznačajne stvari u daleko, daleko od toga. A zašto ćete imati 100 puta više ako ste krenuli za mnom radi mene? Upravo jer to znači vi ste krenuli za mnom. Ne za bilo kime. Isus kao da im kaže ići za mnom. Zapravo kaže, znači dobitak nad svim dobicima. Jer Isus Krist je taj dragocjeni kamen spram kojega su svi drugi i sve drugo minorni. Pogledajte ovaj kamen. I kako vjerujem da niste izgubili maštu, zamislite da je ovo veliki zlatni grumen. Budući niste izgubili maštu, zamislite da ovaj kamen isjaji, da je ovo zlatni grumen koji sjaji zlatnim sjajem. E sad, zamislite niz kamenčića sa strane, sitnih kamenčića. Ovaj zlatni grumen, zamislite da je vaš. On je naš. Moj. A ovi kamenčići koji su oko mene, nisu moji. Moji su, ali nisu moji. Ovaj grumen je sa mnom uvijek. Ovaj grumen sa mnom gdje god ja pođem, danas i sutra kad me ovakvog ne bude, ide sa mnom. Ovi kamenčići uokolo su kamenčići koji će proći. Kako god se oni zvali. Zvali se njiva, zvali se karijera, zvali se majka, zvali se sin, kako god se zvali. Govorimo u kontekstu prolaznosti. Govorimo u kontekstu sjaja. Sad zamislite da ja koji imam ovaj zlatni grumen pitam koliko ću dobiti kamenčića? Evo, ja sam krenuo s tobom, Isuse, i koliko ću ja dobiti kamenčića? I s tim da ja znam, zamislite da ja znam da ti kamenčići nisu od zlata. Zamislite da nisu od zlata. I da će nestati nakon nekog kraćeg vremena. Upravo težnja kršćanina ponekad može biti takva da mu veliki zlatni grumen u životu, u svakodnevnom življenju ne predstavlja stalno i krupno blago, nego tek onako usputno. Kao da je neka sitna i prolazna dragocjenost, a nije sitna. Tolika je dragocjenost da naš život može zbog kapaciteta i sjaja ovog grumena biti 100 puta blagoslovljeniji nego ikad prije. I to ne znači materijalno. Marko, malo prije sam spomenuo u 10. poglavlju, taj 30. stih, gdje Isus kaže, jeli, nema toga koji bi krenuo za mnom, a ne bi primio 100 puta više. Ali pazite jedan umetak tu. Nema toga koji bi krenuo za mnom, iako s progonima, ne bi primio 100 puta više. Kako to? Kako to? Je li Isus zna što priča? Zar uz progone ne ide strah? Zar uz progone ne ide tjeskoba, odbačenost, neizvjesnost? Da, ako je Isus malen. Da, ako je Isus sitan.
u tvom ili mome životu. Onda će prevladati strah, nemir, tisuće nepotrebnih pitanja ako je Isus malen, sitan kamenčić koji nema zlatnog sjaja u mome srcu. Ali ako je zlatni grumen velik u mome srcu, u mojoj stvarnosti, i ako je dragocjeniji od raznih i prolaznih kamenčića, ako je taj zlatni grumen živ, i ako dopuštam njemu da obasjava moj život, a ne samo 20% moga života, e onda Isus obećaje i u nevoljama i u progonima 100 puta bolje. 100 puta više. I govori čovjeku koji je duh, duša i tijelo, prvenstveno duhovno biće. William Borden je rođen 1887. godine. Kao mladić, još kao tinejdžer, možda imao, mislim, 16-17 godina, kad je predao svoj život Isusu Kristu. I bio je jako aktivan na fakultetu, vodio je grupe, najprije bilo 5-6, zatim 10, pa 100, pa 1000 mladih studenata koji su htjeli čitati Bibliju, koji su htjeli slušati o Isusu Kristu. I on je bio na jedno nagradno, kad je završio studij, mislim da je bio na jedno nagradno putovanje jel, po svijetu, da obiđe, proputuje. I njemu se tu rodi ideja, želja, dobije mir u svezi toga da postane misionar. I u svojoj 26. godini on odlazi prema Egiptu, želi je svjedočiti u islamskom svijetu Krista, zatim ići prema Kini i došao u Egipat. Početkom 12. mjeseca 1913. godine i vrlo brzo se razbolio. William Borden je živio još 4 mjeseca i umro je u travnju 1913. Ovdje je došao 1912. Dakle, umro je u svojoj 26. godini. Znači, bio je sin, koliko sam uspio saznati, bogatog, jednog velikog bogataša koji se bavio prodajom mlijeka u Americi. Mogao imati unosan život, miran, siguran, ali ovaj mladić se odlučio za nešto manje, jel? Ne, ovaj mladić je doživio zlatni grumen u svem svom sjaju i je želio to podijeliti sa drugima koji za taj grumen ne znaju. U svojoj Bibliji, nakon obraćenja, na koricama je napisao no reserve, jel, bez zadrške, tako nešto. Bez zadrške. Nakon završetka studija, nakon par godina, napisao je drugu stvar, bez povratka. Jer ovo kad je krenuo sa Kristom, više nema povratka. Neposredno prije smrti, u toj svojoj Bibliji, napisao je, znajući da mu ovozemaljski život prolazi i da najbolje tek dolazi, napisao je, znate što? No regret, bez žaljenja. William Borden. Učenici su pošli za Isusom i pitaju što ćemo dobiti za to. Odgovor je ovdje mogao biti ovakav. Dobit ćete prezir, dobit ćete bolest, dobit ćete omalovažavanja,
dobit ćete otkaz zbog vjere u mene, dobit ćete nepravdu, dobit ćete napade neke, podmetanja, dobit ćete ogovaranja, dobit ćete ismijavanja, dobit ćete neshvaćanja, dobit ćete mržnju protiv vas, dobit ćete brodolome, dobit ćete mučenja, dobit ćete progone, dobit ćete prijevremenu mirovinu, ne, prijevremenu smrt. Zapravo, uopće nije privlačno biti kršćanin. Pogotovo ako vjerno slijediš Krista, tako? Zašto onda ići za njim? Možda će se netko od nas, možda svi, prije ili kasnije naći pred velikim izazovom. Možda je zato dobra ova riječ. I važna. Čak i Isus kasnije govorio svojim učenicima, u svijetu ćete imati nevolju i tako dalje, ali ne brinite, ja sam pobijedio svijet. Ja sam pobijedio smrt. Ja sam pobijedio žalac smrti, što je najvažnije, koji se zove grijeh. Ja sam pobijedio gorčinu, mržnju, sve ono što je bilo štetočinom u tvome srcu, što je štetilo tvome životu i ne samo tvome, nego i onima koje zapravo voliš. To je bilo jače od tebe. Žalac smrti bio jači od tebe. Ali ja sam pobijedio taj žalac i s tim u vezi ja sam pobijedio strah. Ja sam pobijedio neprijateljstvo u tebi spram drugih. Ono što osjećaš kao zloću spram bilo čega. Zašto bi se netko odlučio ići za Isusom? Eto zato što jedan dan novog života u Kristu, jedan dan novog života u Kristu i s Kristom vrijedi više od 15.000 dana jednog 41-godišnjaka. Zato što jedan dan novog života znači više nego 30.000 dana jednog 82-godišnjaka. I sad pogledajte ovo, malo sam razmišljao svemu ovome, što kazat na činjenicu da je bilo toliko kršćana u svijetu od početka do danas koji se obraćaju Isusu znajući da će im zemaljski život baš zbog te vjere biti odmah ugrožen ili čak oduzet. Znači, znaš, ako digneš svoje srce, ako se pokaješ da On bude tvoj gospodin, znaš da onaj tamo u blizini dignut će svoju ruku, dignut će mač, dignut će osudu i ti ipak njemu se predaješ. To je Krist koji već danas čini 100 puta, koji već danas čini 1000 puta više od bilo čega drugoga po važnosti u našim životima. Bilo od bilo koje nevolje, On je iznad. Bilo od kojeg dobitka, On je iznad, daleko iznad svakog dobitka. Bilo od slave ovoga svijeta, On je daleko iznad toga. Isus kaže, dobit ćete 100 struko više. I nastavlja na kraju i baštiniti, znači 100 struko više već ovdje, već sada. I baštiniti, nastavlja i završava tu misao, i baštiniti život vječni. Kako tek ovo može djelovati na život vjernika danas? I baštiniti život vječni, gdje više neće biti ni straha, ni boli, nego samo ljubav, svjetlost, nagrada i neizmjena bogatstva koja nam nisu niti opisana, nego ih tek naslučujemo. I ovaj odjeljak završava negdje u nekim Biblijama, započinje u 20. poglavlju, pa ispada da je prvi stih,
ali zapravo završava s još jednim stihom gdje Isus kaže: mnogi će prvi biti posljednji, a posljednji će biti prvi. Ako malo obratite pažnju na nekoliko stihova prije ovog odjeljka, možete vidjeti da Isus ima susret sa bogatim mladićem koji odlazi jer se nije mogao odreći, iako je bio dobar čovjek, rekli bismo, moralan, ali nije se htio odreći svoga bogatstva. Ono nije bilo vrijedno krenuti za Isusom. To jest, on je smatrao da se ne isplati ići za Isusom, da ovdje ima više. Onda iza toga, ako bacimo pogled, vidimo priču, Isusovu priču o tome kako je lakše devi proći kroz ušicu igle nego bogatašu koji je opterećen svojim bogatstvom u kraljestvo Božje. Nije problem u bogatstvu materijalnom kojeg netko ima, da pače, netko može biti jako darežljiv, Bogu ugodan, jer ima neki koji su siromasi materijalno, a oholiji su, pohlepniji su nego oni koji imaju mnogo. Znači, kad Isus ovdje završava i kaže mnogi prvi će biti posljednji, onda se to odnosi na kraj. Kako će na posljedku rezultat biti? I oni mnogi posljednji koji su bili posljednji u očima ovoga svijeta, a on kaže svojim učenicima, zapravo to ćete biti vi. To ćete biti vi. Ako me budete zaista vjerno slijedili, ako se budete prilagođavali ovome svijetu, onako imat ćete nekako osrednji život. Ali ja nisam ovdje došao da vi imate osrednji život. Ja sam ovdje došao da vas spasim. Ja sam ovdje došao da vam da obilan život. Da možete kazati svaki od vas, svaki, moja se čaša preljeva zbog tebe, gospodine Bože moj. I ovo što je danas, bez obzira na sve, 100 puta je više, 1000 puta, neizmjerno više nego išta u mome životu. I ako išta moje srce obuzima više od tebe, ako išta se približilo na ljestvici moga srca tebi, itko ili išta, oprosti mi Bože, pokaži mi da to ispravim. Pokaži mi da se zato pokajem, jer ti si onaj koji je 100 puta viši, iznad svih nevolja, iznad svih dobitaka. Jasno je da je Isusov cilj pri kraju, da je Isusov cilj dati im do znanja da je veza s njim, da je veza s Bogom pravo bogatstvo koje ima ključnu ulogu u svemu. Pavao, koji je poradi Krista ostavio sve i znamo što je sve imao za uzvrat. Imao je koliko nevolja, koliko bičevanja, koliko brodoloma, koliko zatvora, koliko ispitivanja, koliko pljuvanja. A opet živio je životom koji je bio 100 puta bolji. Mir i radost koji je obuzimao njegovo srce u svim tim okolnostima, uz povremene jasne tjeskobe, ali pravilo je bilo ljubav, mir, snaga, mudrost iznad stvari ovoga svijeta. I zato on, kad je pisao braći i sestrama u Filipima, piše u poslanici Filipljanima u 4. poglavlju, 19. stih kaže: a moj Bog će ispuniti svaku vašu potrebu, ne želju, potrebu raskošno prema bogatstvu svoje slave. Prema bogatstvu svoje slave. U toj liniji. U toj liniji. U neprolaznoj liniji. Prvenstveno. Ako se budete orijentirali na ovu horizontalnu liniju, utoliko ćete više patiti u svome srcu. Utoliko ćete više mrziti. Utoliko ćete više biti tjeskobni. Utoliko više ćete imati protivštinu protiv onih ukućana, protiv onih s kojima se družite. Koliko god ih voljeli. U Starom Zavjetu Bog je često
često poslušnost njegovim zapovjedima nagrađivao blagostanjem u ovome životu. Jer u knjizi ponovljenog zakona 28. poglavlje dosta govori o tome. Ali poslušnost Bogu i blagostanje nisu uvijek povezani. Da jesu, onda bi, kako se ono kaže, dobri ljudi bi uvijek bili bogati i uvijek bi bili sretni. I uvijek bi ono trpljenje i nevolja ovih drugih bilo znak grešnog življenja, da je to tako. Kršćaninu blagostanje znači biti u Kristu i slušati njega i živjeti snagom njegovoga duha. Malo kasnije u vječnosti, ne puno kasnije, jer to je malo, koji god smo ovdje, malo je vremena, koliko god to bilo, ali je malo vremena, bit ćemo nagrađeni vječnim blagostanjem oni koji su krenuli za njim radi njega, ne radi dobitka ovoga ili onoga, nego radi njega. Zato budimo spremni na sve gubitke, budimo spremni i na sve dobitke, jer i gubici i dobici mogu zavesti vjernika. Ne smije nas ništa zavesti. Nikakvi kamenčići koji nestaju, koji prolaze, jer zlatni grumen kojeg imaš, kojeg imamo, ostaje. S tim da što se tiče ljudi koji nisu obraćeni i koji se bave kamenčićima tako strasno, posvećeno, ti ljudi, ti naši bližnji, oni ne nestaju, nego će zauvijek biti odvojeni od Boga ako ga ne prepoznaju i ne pokaju se za svoj grešni život, ako ne prepoznaju zlatni grumen kojim se stalno nudi kuca na vrata. Zlatni grumen je dakle najbolji za nas, ali je i najbolji za našega bližnjega. Koliko god oni ne mislili to. I još nešto, zlatni grumen mora proizvesti. To je Isusova želja i čežnja i on se to putem svoga duha zauzima da izazove da je naš život 100 puta, 100 struko bolji. I da se vidi ta razlika od onoga prije nego smo ga upoznali i danas. Da se vidi razlika. To je njegova namjera. Za onoga koji danas ne vidi sjaj zlatnog grumena, treba moliti, trebamo za sebe moliti. Ne uzeti zlatni grumen pa se baviti kamenčićima. I zbog kamenčića se frustrirati. Na kraju ćemo poslušati opet onu pjesmu s početka, I know ili ja znam, s prijevodom na hrvatski. I možemo razmišljati o svome životu, možemo razmišljati o životu naših bližnjih dok slušamo ovu pjesmu na kraju i o svemu ovome što smo danas čuli, što sam pokušao podijeliti i zašto bih volio da ima snažan odraz u našim životima. What it means
to be tossed in the storm. I have walked alone with a heart of stone and despair too heavy for tears. But you caught my heart and you taught my heart to forget the doubts and fears. And now that I know the joy of your love, my head is high. I can face the sky and know that heaven is here below. I know for you I could die for you. I will live, I know. I have walked alone with a heart of stone and despair too heavy for tears. But you caught my heart and you taught my heart to forget the doubts and fears. Here below, I know for you I could die for you. I will.